Dragi moji, htio bi s vama kao fitness deda podijeliti neke savjete da vas educiram. Evo, zanimljiv je podatak da ljudi koji ne vježbaju, koji su tjelesno neaktivni, za 10 godina izgube nekih 8 do 10% svojih sposobnosti. Ako vježbate 2 do 3 puta tjedno, tada gubite samo nekih 4 do 5% sposobnosti u 10 godina. A ako ste iznimno aktivni, ako vježbate barem pola sata dnevno, koliko bi svi trebali, onda izgubite samo 1 do 2% svojih tjelesnih sposobnosti u 10 godina. Kako starite, a svi ćete ostariti, zato vježbajte svi. Ajde, zdravo! Ako može deda, možeš i ti.